Nakon 10 godina ponovno će biti organiziran veliki vojni mimohod. Najavio je to prvo ministar obrane Anušić, a onda i premijer Plenković. Odmah je reagirao predsjednik Milanović i podsjetio da je 2015. organizirao vojni mimohod, ali HDZ tada bio protiv, a sada hoće svoj. Katarina Brečić. Vrhovna zapovjednica na čelu vojnog mimohoda prije gotovo 10 godina. Potom se priključila tadašnjem premijeru Milanoviću i u sat i pol dugom spektaklu pratila svu moć hrvatske vojske. Tenkovi M84, haubice, raketni bacači, migovi. 300 vozila i 3000 sudionika prošlo je Vukovarskom ulicom u Zagrebu. Vlada to želi ponoviti iduće godine. Imamo velike obljetnice, dakle 35 godina od 30. svibnja 90. I kada imamo 30 godina od pobjedničke operacije, vojno-redarstvene operacije, odnosno Obe i Bljeska i Oluje, prikazati hrvatskoj javnosti što je hrvatska vojska danas.